Rezolucija Europskog parlamenta o stanju u pogledu seksualnog i reproduktivnog zdravlja i prava u Europskoj uniji u kontekstu prava žena nije nekakav opsežni izvještaj o stanju zdravlja žena kako bi to sugerirao sam naziv. Nije dakle riječ o dokumentu koji je rezultat istraživačkog i analitičkog rada, već programatskom tekstu kojim se nastoje promicati ideje i želje jedne grupacije, neznanstvenim pristupom i pristranim pogledom na takozvana seksualna i reproduktivna prava. Takozvana, jer niti jedan međunarodni ugovor o ljudskim pravima takva prava ne spominje niti definira. Matićevo izvješće višestruko je problematično. Njime se Europski parlament miješa u isključivu nadležnost država članica. Protivno članku 168. stavku 7. ugovora o funkcioniranju Europske unije, ono zadire u upravljanje nacionalnim zdravstvenim sustavima i definiranje nacionalnih zdravstvenih politika. Njime se poziva na ograničenje temeljnih ljudskih prava definiranih međunarodnim ugovorima o ljudskim pravima. Izvješće tako poziva države članice da uklone prepreke usluzi pobačaja i da se protiv njih bore, preprekama nazivajući ograničenja utvrđena nacionalnim zakonima koji uređuju uslugu pobačaja i eksplicitno navodeći priziv savjesti zdravstvenih djelatnika kao najproblematičniji od svih. Dodaje kako prepreke u području seksualnog i reproduktivnog zdravlja i prava mogu biti praktične, pravne, financijske, kulturne i informacijske prirode, poput uskraćivanja zdravstvene skrbi na temelju osobnih uvjerenja, implicirajući time da zdravstveni djelatnici prakticiranjem priziva savjesti kod nezdravstvenih postupaka uskraćuju zdravstvenu skrb ženama. Priziv savjesti pravni je, a ne kvazi pravni institut, kakvim ga ovo izvješće naziva. Utemeljen je u međunarodnom pravu na slobodu savjesti i vjeroispovijesti i zajamčen člankom 40. Ustava Republike Hrvatske. Očuvanje instituta priziva savjesti pitanje je zaštite intrinzičnog ljudskog dostojanstva, očuvanja civilizacijskih dostignuća i temeljnih vrijednosti, na kojima u ostalom počiva i Europska unija, u prvom redu vrijednosti slobode. Izvješćem se pogrešno i na mjestima arbitrarno tumače temeljna ljudska prava. Osim što, kako je ranije rečeno, relativizira značaj međunarodnim pravom zajamčene slobode savjesti i što institut priziva savjesti naziva takozvani, ovo izvješće nepostojećim seksualnim i reproduktivnim pravima dodjeljuje status zaštićenih ljudskih prava. Svi ljudi, bez iznimke, i muškarci i žene, imaju pravo na zdravlje. Zdravlje žena u vezi s njihovim reproduktivnim sustavom treba biti promicano i zaštićeno, a ne instrumentalizirano i zanemareno na uštrb nezdravstvenih usluga poput pobačaja na zahtjev, uključenog u takozvana seksualna i reproduktivna prava.